Pitali smo sugrađane strahuju li od povećanja kamatnih stopa, donosimo mišljenje stručnjaka, ima li razloga za brigu ili se samo stvorila nepotrebna pompa. Porast zaraženih u Hrvatskoj i Dubrovniku u školama zadnjih desetak dana došlo do evidentnog skoka od 40 do 50%. Epidemija ušiju među djecom najgora u Dubrovniku, u gradu je konstantno zaraženo oko 40% djece. Poštovani gledatelji, dobar dan. Guverner Hrvatske narodne banke Boris Vujčić nedavno je upozorio na mogućnost rasta kamatnih stopa. U prijevodu to znači veće rate kredita odobrenih po varijabilnim kamatnim stopama, što građanima naravno nikako nije dobro sjelo. Ivana Smilović. Cijene hrane pošle su u nebo. S cijenom goriva kakva god bila, mirni smo barem mjesec dana zbog intervencije vlade. Ali ovih dana pojavila se nova panika. Mogućnost rasta kamatnih stopa na kredite s varijabilnim kamatama. I to čak 10 do 20%. Svakog normalnog čovjeka brine, a na to ne možemo utjecati kao pojedinci. Biće kako bude, preživjeli smo rat, mislim da sve drugo možemo preživjeti. Mladi, ako ne dignu kredit, ne mogu ništa. I zato i bježe vani. Umjesto da ih se potiče, neke stope da se olakšaju i bilo bi jako povoljnije i za nas penzionere, a pogotovo za mlade. Mi smo nešto proživjeli lijepo, a da li će oni, eto je veliko pitanje. Prema podacima Hrvatske narodne banke za kolovoz 2021. krediti kućanstava iznosili su 141 milijardu kuna, a od toga je 39% ili 55,4 milijarde kuna bilo s varijabilnom kamatnom stopom. Najugroženiji kad se govori o rastućim kamatnim stopama su oni s dugoročnim kreditima. A to je, njima će biti malo zeznuto. Oni koji imaju dosta dugo i oni koji je bez posla, to je jako, jako, jako zeznuto. A vi ste rekli da nemate kredit? Jesu. Oni koji još uvijek nemaju kredit, sada će još više promisliti hoće li uopće za kreditom posezati. Ali ove informacije o mogućim povećanjima ipak nisu obeshrabrile baš sve. Ja sam sad išla kredit, ali ja neću s tima problema. Vama je vjerojatno fiksno? Nama je promjenljiva kamatna stopa, ali ne vjerujem da će meni biti problema jer je mali iznos kredita. Eto, a drugo ne znam. Iz HNB-a objašnjavaju kako je svaka prognoza u ovom trenutku nezahvalna, no i dalje prevladavaju globalne i lokalne okolnosti koje ne bi u kratkom roku trebale stvoriti pritiske na povećavanje kamatnih stopa na domaćem tržištu. Ima li razloga za brigu, otkriva profesor monetarne ekonomije na sveučilištu u Dubrovniku Tonči Svilogos. Pratite emisiju na dnevnoj bazi odmah nakon vijesti. Te kamatne stope ne mogu ostati ovako nisko zauvijek. To je jasno i to je ono što je zapravo guverner htio reći. Nije htio plašiti nikog, jer to sigurno mu nije. Ali su se ljudi uplašili. A sad, je li dobro ili nije dobro, svakako je dobra svaka opreznost. Evo, dakle, svaka opreznost, dakle, kada uzimate kredit, morate voditi računa i o tome je li varijabilna ili fiksna kamatna stopa i o tome da se te neki uvjeti mogu promijeniti i da naravno onda imate da znate rješenje što ako. Dakle, što ako se nešto dogodi, kako ćete postupiti, dakle, što se može sve dogoditi. Od lokalnih izbora promijenila su se na čelnim gradskim mjestima mnoga lica. Bivši direktor Libertas Ante Vojvodić preuzeo je gradske financije. Neslužbeno nova lica dolaze u novi objedinjeni komunalno-prometni upravni odjel te kulturu. Bruna Papić. Nakon polovice listopada i dalje nisu poznata sva nova pročelnička imena u gradu Dubrovniku. Ipak, najnovija potvrđena informacija je kako Ante Vojvodić preuzima upravni odjel za proračun, financije i naplatu. U ovom mandatnom razdoblju, s obzirom na cjelokupnu situaciju koja nas je zadesila ne samo nas, nego i cijeli svijet, je konsolidirati naše prihode i da uredno i uspješno izvršavamo sve preuzete obveze. Što se tiče moje nove funkcije, mislim da sam ja u Libertasu odradio posao koje, mislim, brojke same govoru, ja tu ne bih htio sam komentirati kako odrađen taj posao, mislim da brojke se govore. Ovakvu odluku spremno je dočekala i oporba, koja je više puta naglašavala kako je upravo reorganizacija gradske uprave nepotrebna i nenajavljena. Pa smatram jako spornim to da je gospodin Vojvodić kao gradonačelnikov kum uopće bio direktor Libertasa, a sada postaje očito i pročelnik za financije. Iz gradske uprave su tjednima izlazili baloni
ko će biti sljedeći pročelnici, premda još natječaj nije bio ni raspisan, niti su bila poznata imena kandidata. Očito je da se niko nije ni želio javiti na natječaj koji je bio namješten za gradonačelnikovog kuma. Do redakcije Libertas televizije došle su i neslužbene informacije kako bi na čelno mjesto Upravnog odjela za komunalne djelatnosti, promet i mjesnu samoupravu trebala doći Matilda Krile Prkoća, a iz grada su objavili kako je upravo ona privremeno postavljena za obavljanje tih poslova. Gradonačelnik grada Dubrovnika imenovao je službenicu ovlaštenu za privremeno obavljanje poslova pročelnika za upravni odjel za poslove gradonačelnika Ivanu Brnin, za upravni odjel za gospodarenje gradskom imovinom, opće i pravne poslove Marijetu Hladilo, te za upravni odjel za komunalne djelatnosti, promet i mjesnu samoupravu Matildu Krile Prkoća, a do raspisivanja i okončanja javnog natječaja za imenovanje pročelnika navedenih upravnih odjela. Pa smatram krivim način na koji se osobe koje će voditi grad biraju, ovisno o tome jesu li iz neposrednog kruga gradonačelnikovih prijatelja i osoba iz njegove okoline. Pa koji bi se mazohist u stvari javio na natječaj koji je već unaprijed namješten i namijenjen nekom drugom? A natječaj za novu pročelnicu za kulturu je završen. Dugo se spominjalo samo jedno ime koje se ispostavilo točno. Javni natječaj za imenovanje pročelnice u Upravni odjel za kulturu i baštinu grada Dubrovnika je okončan, te donesena odluka o odabiru Julijane Antić-Brautovića, nakon čega slijedi imenovanje. Prije desetak dana imenovane su dvije nove pročelnice, Paula Pikunić-Vugdelija za Upravni odjel za izgradnju i upravljanje projektima, te Antonela Svilarić za Upravni odjel za turizam, gospodarstvo i more. Porezna uprava kreće u postupak provjere paušalnih objekata. Cilj je spriječiti razvoj prikrivenih samostalnih radova paušalnih obrtnika. Kako odluku komentiraju upravo paušalni radnici, te kako i građani mogu prijavljivati one paušalce koji rade mimo zakona, više u prilogu. Mija Josipović. Krojačica jednako paušalna obrtnica. Bilo da se radi o krojačkom ili nekom drugom zanimanju, jednostavnije je otvoriti paušalni obrt nego takozvani obični obrt. Iz prije svega financijskih razloga. Postati obrtnik u Hrvatskoj ima papirologije, nije to tako komplicirano, prekomplicirano, ali je dosta teško opstati. Dosta je teško opstati, znači upravo treba velika borba da bi se opstalo. Ako se prijavimo kao paušalci, takvi trebamo i biti. A biti paušalac vuče sa sobom i obaveze. To su otvaranje obrta i prijavljivanje određenog iznosa do kojeg se može ići. No čini se kako istupanja ipak ima. To je navelo i poreznu upravu da krene u provjeru paušalnih obrta. Svaki će paušalac moći popuniti upitnik o načinu poslovanja. Jednako kao i paušalci, svaki građanin može prijaviti legalnosti na sljedeći način. Na službenim stranicama Ministarstva financija Porezne uprave nalazi se poveznica Pišite nam, koja vodi do upitnika za ispunjavanje prijave. Prijavu je moguće obaviti i anonimno. Kako do prijava ipak ne bi došlo, paušalna obrtnica Palunko naglašava kako je važno savjesno i odgovorno voditi obrt. Ja sam odabrala biti paušalni. Da li sam pogodila ili nisam, evo, vjerujem da jesam. Iz porezne uprave najavljuju kako potiču upravo buduće obrtnike na odabiranje paušalnog načina poslovanja. Dodaju kako će poduzimati korake u sprječavanju zakonskih mimoilaženja. U posljednja 24 sata zabilježeno je 3162 nova slučaja zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva danas ukupno 11.995. Među njima je 939 pacijenata na bolničkom liječenju, na respiratoru je 131 pacijent, preminulo je 23 ljudi. U našoj županiji zabilježena su 134 nova slučaja zaraze koronom. Riječ je o 61 osobi iz Dubrovnika, 17 iz Metkovića, 13 iz Ploča, 8 iz Blata i Trpnja, 5 iz Opuzena i Župe Dubrovačke, 3 iz Korčule, Orebića, Pojezerje i Vele Luke, 2 iz Konavala te 1 iz Dubrovačkog primorja, Slivnog i Stona. Oporavilo se 29 osoba. U posljednje 24 sata obrađeno je 564 uzorka. U Općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirane su 23 osobe pozitivne na koronavirus, a 4 pacijenta zahtijevaju intenzivnu skrb i nalaze se na respiratoru. U samoizolaciji je 857 osoba.
Stožer civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije uputio je poziv za cijepljenje protiv koronavirusa koje će biti održano sutra i prekosutra u vremenu od 8 do 12 sati. Sutra će se moći cijepiti i svi oni kojima je preporučena treća doza cjepivom Pfizer. Preko sutra će se cijepiti samo osobe koje trebaju primiti druge doze cjepiva, a koje su prvom dozom cjepiva Pfizer i Moderna cijepljene 10., 16., 23. i 39. Zadnjih desetak dana evidentno se radi o porastu korone u školama. Kolektivno gledano radi se o broju od 40 do 50%. Mjere koje su na snazi provode se i dalje. Za jedan dio djece ipak se provodi nastava na daljinu. Oni koji nisu bili u direktnom kontaktu sa zaraženim djetetom redovito nastavljaju pohađati školu po modelu A. Zrinka Majčica. Ponovo alarmantne korona brojke. Između ostalih radi se o djeci školske dobi, među kojom je broj zaraženih i onih u samoizolaciji zbog kontakta povećan. Nemamo još kompletne brojke za današnji dan, ali to se uglavnom kreće negdje oko 20-30 djece, što u izolaciji, što zaraženih. Imamo nešto i nastavnika koji su u izolaciji ili koji su zaraženi, tako da škole imaju zaista velike probleme vezano za organizaciju nastave i pronalazak zamjene za nastavnike koji nisu na nastavi. Stanje se razlikuje od škole do škole, a na kraju se sve svodi na epidemiološku odluku. Imamo dvoje učenika koji su zaraženi, jedno u petom, drugo u šestom razredu. Sad sam baš kontaktirala epidemiologa, petoro učenika nam je u samoizolaciji i baš je pitao on koliko ih nema danas u školi, dvoje nam nisu došli u školu, ne znamo što se događa, tako da nismo sigurni hoće li taj jedan šesti razred ići kompletan u samoizolaciju. To ćemo vidjeti kroz današnji dan u suradnji sa epidemiološkom službom. Hoće li doći do pooštravanja mjera ovisi o razvitku situacije. Za sada trenutne mjere ostaju na snazi. Jedan dio djece jest u, tako kažemo, ovom modelu B, odnosno na daljinu, tako da oni provode nastavu tako da je organizirana, kao što sam rekao, na daljinu. A svi ostali, ukoliko djeca nisu bila u onom baš najužem krugu kontakta sa zaraženim drugim djetetom iz razreda, tada oni nastavljaju pohađati nastavu redovito po modelu A. Prvi slučaj je osvanuo prije 5 dana. Hoće li se to proširivati? Ne znam, evo sad su i bolja vremena, otvaramo sve što možemo, prozore, vrata, da što više zrak profunkcionira kroz školu i nosimo maske i evo trudimo se da ostanemo koliko toliko u normalnoj radu koliko budemo mogli. Razlog tome, smatra Brčić, može biti povećan broj izvan nastavnih aktivnosti te veća prisutnost asimptomatskih zaraženih. To negdje je to manji broj koji je možda negdje do 50%, negdje je to 30%, to vam zaista varira od škole do škole. Tako da neki zajednički nazivnik bi možda mogao biti da je to negdje porast od 40 do 50%. Nakon nepuna 2 mjeseca održavanja nastave u školama ne teče sve glatko. U školu pod maskama i nakon samoizolacije đacima je postalo normalno. Još jedna epidemija ušiju među djecom, najgora je upravo u Dubrovniku. U gradu je konstantno zaraženo oko 40% djece. Doznali smo kakvo je stanje u dubrovačkim školama i vrtićima te što učiniti u slučaju zaraze ušima. Robert Žarak. Osim korone, roditeljima ovih dana glavobolju zadavaju i uši koje su se ponovno pojavile među djecom školske i predškolske dobi. Znam da jako veliki broj djece ima zadnje vrijeme, imao je i po vrtićima, tako da je to ono sezonski problem je zapravo što se ne pridržavamo svih uputa, tu prije svega mislim na roditelje koji iz ovog i iz onog razloga djecu bez obzira što su zaražena ušima puštaju u školu, pa ih evo ovom prigodom molim da zapravo vode računa. U dubrovačkim vrtićima je također sezona ušiju, iako nije zabilježen veći broj zaraženih od očekivanog.
Što se tiče do sad, mi smo imali odličnu suradnju i sa roditeljima i sa odgajateljima. Funkcioniramo na princip kad se pojavi dijete s ušima, obično ako je detektirano od strane roditelja, roditelji savjesno to obave odgajateljima, obavijeste odgajatelje, tada mi pojačavamo kontrolu pregleda vrlasišta, pojačaju se dezinficijensi, pranje igračaka, pregleda se cijeli kolektiv, apelira se roditeljima da pregledaju još jedan put vlasišta svoje djece i kod kuće te i ostalim ukućanima. Ipak neki smatraju kako je situacija alarmantnija. Ovako, pričamo o podacima koji su stari 2 godine do 3 godine. Evo, kad je ispala i krenula ova nova boleština, teško je doći do podataka. Na teritoriju Hrvatske postotak konstantno zaražene djece se kreće između 20% i 25%. Zagreb je na 30-35%, Dubrovnik je oko 40%. Goran Vlah, jedini istrebljivač uši u Hrvatskoj, smatra kako su brojke u Dubrovniku takve jer se još uvijek problem pokušava riješiti metodama koje ne funkcioniraju, no izgleda kako se roditelji u slučaju zaraze ušima nemaju kome obratiti. Nekada u bivšoj državi uši je bila zarazna bolest, što znači kada se pojavilo, detektiralo kod prvog djeteta iz nekakvog kolektiva, taj kolektiv je to morao javljati zdravstvene službe. Zdravstvena služba je poslala, kako mi ovdje kažemo, ljude u bijelom, mi kod djeca smo stali u red i oni su s njima nama naprašili glave. Znači, to je bila jedna organizirana borba koja je bila pod državom. Raspadom bivše države taj dio zdravstvene službe je nestao preko noći. Kod kuće naglasak je na tretmanima koji se moraju ponavljati svakih tjedan dana kako bi se spriječilo izlijeganje novih ušiju koje su zarazne. Ako tokom tih ponavljanja primijetimo kukca koji je velik 1,5 mm ili veći, to je pokazatelj da dijete opet od nekoga dobiva uši. Jer uš u roku 2 tjedna ne može narasti na veličinu od 1,5 mm. Naravno, na kraju je naglasak na komunikaciji, jer uši ne biraju na koga će preći, te se njih ne treba sramiti. Županijsko državno odvjetništvo u Dubrovniku je jučer, nakon provedenog istraživanja, podiglo pred Županijskim sudom u Dubrovniku optužnicu protiv hrvatskog državljanina zbog počinjenog kaznenog djela silovanja. Otkrivenog 24-godišnjaka tereti se da je 28. kolovoza počinio spomenuto kazneno djelo u jednom mjestu na području općine Konavle na štetu hrvatske državljanke, stoji u priopćenju DORH-a. Vrijeme je za servisne informacije. Libertas Info. Zbog radova na niskonaponskoj mreži sutra će bez struje biti Ston i to ulica Brežine, područje oko TS Plastika i bivše zgrade Dalmacija Bilja u trajanju od 8.30 do 15 sati. Bez struje će biti Pelješac i to naselja Kučište, Viganj, Nakovanj i Lovište od 8.30 do 14 sati. U Dubrovniku će bez struje biti ulice Kamenarska i Privežna od brojeva 11 do 21 u trajanju od 8 do 14 sati. Zavod za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije upućuje javni poziv za cijepljenje protiv koronavirusa koje će se održati sutra. Cijepljenje će se i ovog puta održati u Studentskom domu Dubrovnik na adresi Marka Marujice 2. U razdoblju od 8 do 11 sati cijepit će se hrvatski državljani, a od 11 do 12 sati strani državljani. Cijepljenje će se obavljati cijepivima Pfizer, Johnson & Johnson te Moderna. Dežurna ljekarna je kod zvonika. S fondom za transfer tehnologije od 40 milijuna eura znanost se povezuje sa gospodarstvom. Trebao bi omogućiti da znanstvena istraživanja zažive u tom sektoru. Potpisivanjem ugovora između Hrvatske banke za obnovu i razvoj, Europskog investicijskog fonda i Slovenske izvozne i razvojne banke, krajem srpnja ove godine stvorena je prva regionalna platforma za pokretanje fonda za financiranje komercijalizacije inovativnih tehnoloških i znanstvenih rješenja hrvatskih i slovenskih znanstvenih institucija. Potpisanim ugovorom došlo je do osnivanja regionalne platforme za transfer tehnologija sa sveučilišta, istraživačkih instituta i centara u gospodarstvu. Ovo je prva multinacionalna investicijska platforma za prijenos tehnologije pokrenuta u Europskoj uniji.
Sredstva ove platforme bit će uložena u osnivanje regionalnog fonda rizičnog kapitala, koji će financirati istraživačke projekte, razvoj tehnologija i intelektualnog vlasništva s potencijalnom visokom komercijalnom vrijednošću za gospodarstvo. Kako na internetu promovirati muzeje i umjetnine izložene u njima ako sadrže golotinju? Bečani su pronašli uistinu inovativno rješenje. Svijet umjetnosti ne gleda uvijek na golotinju kao na dio umjetnosti, pa nije neobično da su neka umjetnička djela tijekom godina bila cenzurirana ili čak mijenjana kako bi odgovarala trenutnim pravilima i raspoloženju javnosti. S pojavom društvenih mreža, golotinja koja je prihvatljiva u muzejima i galerijama odjednom više nije bila prihvatljiva na internetu. Turistička zajednica Beča dosjetila se kako iskoristiti tehnologiju internet te promovirati svoje muzeje i galerije unatoč restrikcijama interneta. Nakon što su zbog golotinje često bili cenzurirani na društvenim mrežama, Bečani su se odlučili okrenuti platformi koja golotinju dopušta, OnlyFans. Radi se o platformi osnovanoj 2016. godine koja funkcionira na principu pretplate. S obzirom na to da je zatvorena za sve koji nemaju registriran račun, može si dopustiti malo više slobode, a to u ovom slučaju znači golotinju. Oni koji se odluče pretplatiti na sadržaj za odrasle turističke zajednice Beča imat će priliku pregledavati pregršt umjetnina kad god im to bude želja. Neki od pretplatnika imali su priliku osvojiti ulaznice za muzeje koji sudjeluju u projektu. Najviša dnevna temperatura sutra između 17 i 22 stupnja. Vremenska prognoza. U većini krajeva pretežno sunčano, ujutro mjestimice uz maglu, zapuhaće umjeren jugozapadni vjetar na Jadranu prema večeri jugo. Najviša temperatura zraka uglavnom od 18 do 23 Celzijeva stupnja. Lapad, Gorica, Župa Dubrovačka, Gruda i Cavtat 19, Gružimo Košica 21 Celzijev stupanj. Korčula, Trsteno, Lastovo 19, Mljet 17, Ploče 20, Ston 21, Metković 22 Celzijeva stupnja. Sutra promjenjivo, vjetrovito i razmjerno toplo, na Jadranu će puhati jako i vrlo jako jugo. Jutarnja temperatura zraka između 12 i 17 Celzijevih stupnjeva, najviša dnevna većinom od 17 do 22 Celzijeva stupnja. Zbog utjecaja južine, biometeorološke prilike na području cijele zemlje neće biti sasvim povoljne. Zdravstvene tegobe zbog nagle promjene temperature zraka mogu osjećati kronični bolesnici, osobito oni koji pate od bolesti krvožilnog sustava. Kod osjetljivih meteoropata se tijekom dana može javiti umor i glavobolja. Negativni utjecaj južine ublažit će sunčano vrijeme koje će uz ugodne temperature biti poticajno za duži boravak na otvorenom. Svakogodišnje doba nosi svoje plodove, a jesen nam je nekako najbogatija. Prošetali smo placom na Gundulićevoj poljani u povijesnoj jeskri i vidjeli što se od voća i povrća nudi u listopadu. Mirela Zijedić. Placa na Gundulićevoj poljani iz godine u godinu sve siromašnja, sve manje konavljana i župljana što dolaze i prodavaju svoje voće i povrće. No ipak, još uvijek ih ima, a jutro smo na placi zatekli gospara Stjepa Karamana koji dođe barem dva puta tjedno na placu u gradu. Ja ti pođem od kuće u 6, dođem ovdje prije 7, oko 7 i tržnica je, placa je do jedan sat. Onda pomalo karićem, vučem, opet natrag što ne prodam. Parkiram se gdje nađem mjesto, nemam odredište nikakvo, nego izišli su nam u susret sanitat da platimo mjesečno 120 kuna. I tako dođem 15 puta, nekad prije godina išao sam svaki dan. Ja sam imao veliko stolno ogrožje i tako. Sad sam ostao, mogu reći, nijesam sam, ali imam dva sina, imam dvije nevjeste. Bitno je napomenuti da je gospar Stjepo 34. godište i bez obzira na svoje godine dolazi na placu prodati ono voćki što mu raste oko kuće u konavlima. Imam nešto oko moje kuće, okućnice, imam slatki šipak, imam zamorac. To je za kojima šećer jako dobri. Imam narančine, mi zovemo konavoški,
i krivaju grožđe. To je samo pred kućom ta krivaja uspjeva kao odrija za hlad na taraci. Znači... To nema svuđe, to je samo, ja mislim, u Konalima kao... To je jedno specijalno grožđe, nije to što bilo, da baci. Na banku od gospara Stjepa možete osim narančina pronaći i šipke. Šipci su puni vitamina C i odlični su za jačanje imuniteta u jesen, no moramo paziti da nije divlji šipak. A divlji šipak raste, ima ga suđe, a ovi treba ga posaditi, treba ga kalemiti, treba ga zalijevati ako neće puknuti, ako je suša, svi popucaju. Nema ja nijedan za prodaju, ni za tržište, nego ja moram to vodom zalijeva ga prije nego prisuši da on održi. On ne smije fermat rast dok raste, nego pukne, znaš. O šipku, kaže naš sugovornik, briga nije velika, ali ipak brinut se treba. Pa kako kad, negda rodu, negda ne rodu, negda da po 50 kila i više. Koliko vi imate šipaka? Ja imam 4 stabla. 4 stabla, bude do 200 kila. Na ovom Konavonskom banku cijene se kreću ovako. Cijene su, bile su 20, sad su 15 kuna kilo. I jednih i drugih. A narančini? Narančini su ti od 15 do 10 sad. Ko će kupi, ja bi do na 10, ali nema ko kupi. Vidiš da je prazan grad. Nema kupca na placi, na tržnici. Vidite i vi sami to. Prije 30 godina bilo je drugačije. Na placi se moglo naći više prodavača, ali i kupaca. Niđe to nije bilo nego za kupiti ovdje. To se kupovalo sve živo. Sve bi se prodalo što god bi čovjek donio. Ja se sjećam na ovu placu ovdje kod Gundulića da su išli župske mazge, tovari, rastovarali bi, ođe bi rastovarili i gonili ih gore veza u tabor se zbog, ima i sa neke verige gdje se veživali. Dok bi se prije sve prodalo, danas je situacija drugačija. Sve se kupuje ako nema puno naplaci, ako ima puno onda sve slabo. Sve slabo, na primjer krivaja nema nego na dva mjesta, nju prodam. Nju prodam. Kako kad, znaš, nije to uvijek. Danas ima ovega grožđa našega stolnoga, ima puno. Teško je prodati šta. U gospara Stjepa možete pronaći narančine, jabuke, grožđe, krivaju i šipke, koje vrijedno donese iz Konavala u grad. Želimo mu što uspješniju prodaju. Dragi gledatelji, bilo je to sve u vijestima. Hoće li doći do rasta kamatnih stopa i ima li razloga za brigu, uskoro otkriva profesor monetarne ekonomije na Sveučilištu u Dubrovniku, Tonči Svilokos. Ostanite uz LTV. Hvala na pozornosti i doviđenje.